Nevjerovatan snimak vozača koji je pokušao biti mangup osvanuo je na društvenim mrežama. Naime, vozač je na Veresiju pokušao natočiti gorivo, ali mu se to na kraju obilo glavu. Na snimku se može vidjeti kako muškarac sjedi u automobilu dok mu zaposlenik benzinski punio rezervoar. Kada je radnik završio, vozač je, umjesto da izađe iz automobila i plati gorivo, jednostavno pritisnuo gas i pokušao pobjeći. Zaposlenik je pokazao brzu reakciju jer je snažno udario stražnje staklo na automobilu koje se razbilo. Vozač je možda dobio besplatno gorivo, ali zato će platiti mnogo skuplje staklo. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima. Pa krenimo! Stories, I'm a fool for your love.